Dobar dan. Danas ćemo poraditi malo na super procedurama i globalnim varijablama, ono što smo već saznali na prethodnim satovima. Dakle, imamo u ovom prozoru jedan gotov kod koji se bavi izradom simulacije grada, naravno u najjednostavnijem obliku, gdje su neboderi pravokutnici. Postoji procedura koja je glavna procedura u smislu izvođenja, gdje smo uveli uporabu jedne globalne varijable, dvotočka V, koja se množi sa određenim brojem. Pri tome vidimo da ovaj izraz koristi FD, gdje se vrijednost globalne varijable množi sa 100. I ovdje imamo FD gdje se vrijednost globalne varijable množi sa 30. Ovdje se zapravo radi o onom što smo već pojasnili, o crtanju pravokutnika, zato imamo repeat dva puta jer se ponavlja svojevrsni L kao visina i širina nebodera prvog i ovdje imamo znači širinu koja je također širina pa visina tog istog nebodera. I tako svaki neboder gdje imamo repeat 2 radi se o crtanju nebodera. Međutim, u najosnovnijem obliku ovdje nismo imali FD dvotočka V nego FD 100. I ovdje smo imali FD 30, pa smo znači u staroj inačici logo programa množili sa trenutnom vrijednošću globalne varijable dvotočka V. Osim ove glavne procedure koja izvodi crtanje, tu postoji i još jedna procedura koja se zove tu EPK, koja ima dvotočka velicina, ulazni parametar ili ulazni podatak, koji kada korisnik pokrene EPK i upiše jedan konkretan broj, prirodni broj, ova procedura odmah to što je upisano, dvotočka velicina, pretvara u globalnu varijablu V. Nakon toga imamo brisanje ekrana i priprema za crtanje, te prelazak u neku poziciju koja nije sredina papira za crtanje, već dolje lijevo. Kad se u ovoj proceduri pripremila sva ta priča o namještanju u poželjne uvjete, onda se poziva procedura neboderi na izvršavanje ili obavljanje radnje koje ona mora obaviti. Dakle, još jednom, neboderi je glavna radna, idemo je tako nazvati procedura, a EPK koja ima ulazni podatak je super procedura. Znači ona poziva na izvođenje svih ostalih procedura. Super procedura u ovom slučaju ima još jedan ulazni podatak kojim određujemo koliko će biti velik taj grad, to jest neboderi u tom gradu. Ako pogledamo to u FMS logo uređivaču teksta, evo kako to izgleda. Dakle, imamo istu priču s time da smo ovo što je ulazna varijabla dvotočka velicina i izrada globalne varijable, tu je njezina vrijednost 1,9 ili bilo koji drugi broj kojeg ćemo upisati. Znači, ne treba biti prirodni broj, može biti racionalni. Dakle, možemo vidjeti gdje se sve koriste varijable kako bismo se lakše snalazili u tom kodu. Pogledajmo kako to sve izgleda u FMS logu.
u testu u online logu upisujemo kod i dobili smo znači isto kao u FMS logu, gdje je čak i nešto bolje bojama određeno što je što. Naravno, ovdje moramo pozvati logo na logo kodna izvršenica, znači moramo upisati EPK i dati određenu veličinu na kraju. Znači upisujemo EPK i kažemo da je možemo veliko, možemo i malo, idemo malo, EPK i upisujemo koliko velik će biti taj grad. Nakon toga, znači kad smo pokrenuli čitav program, pokrenuli smo ga tako da pozovemo super proceduru na izvođenje. Kao što vidimo, ovdje imamo znači sada izvođenje tog programa. Ako promijenimo na recimo 0,5, pokrenemo i prije toga ne treba pisati CS, pokrenemo, dobit ćemo ovaj kod. U FMS logu je to malo bolje, jer je programski kod napisan zapravo za FMS. Pa ako upišemo dobili smo izvršenje ovog našeg programa. Znači ako pišemo poziv ili super proceduru, naziv super procedure sa ulaznim podatkom, dobijemo naš grad. Isto tako, ako promijenimo vrijednost ulaznog parametra 1,3, pardon, 1,3, dobijemo nešto veći grad. Hvala na pažnji.